Hvala. Kada će to dělat takový rámus? Opasno za poživac. Ovo. Když nefouká vítr, tak to není tak nebezpečné. Mateo, jesi popio kavicu? Je. I kakvi su dojmovi s Jaruna? Kako biste okarakterizirali u par riječi, 2-3 riječi što kaže naš prijatelj Džiboni, kako biste okarakterizirali čitavu ovu scenu koja se odvija pred vašim očima? A ja bi ovdje ću staviti svoj štand. Dobro, Tu ću spojiti struju. Znači ovo ide za gornju rasvjetu. dobro, dobro. Ovaj kabel će ići za donju rasvjetu. Odlično, odlično. Ispod šanka. Izvrsno. I tu ću žablje krakove prodavati. Dobro. Znači tu ide tava, brašno i žabe. I lijepo žablje krakove tu ću pohat i naplaćivat ću Odlično, 10 odlično. eura jedan žablji krak. Samo To jedan. će biti novi Lijevi ili desni? jarunski specijalitet. Lijevi ili desni ili je to sve jedno? Sve jedno. Dakle, Krak je krak, 10 eura je 10 eura. dakle, Koliko ću ja na Jarunu naplaćivati jedan žablji krak? dragi 10 gledatelji, eura. evo ga. To ulazim u nove poslovne vode. Benkovački ugostitelj, dakle modernizira se, odlučio se krenuti prema sjeveru, razviti biznis i nadamo se jednog dana da će se vratiti u Ravne Kotare, ali za sada odlučio je ostati ovdje i prodavati žablje krakove.